Uzevši u obzir najnoviju aferu HDZ-ovog Lamborghini Mauca iz Varaždina, od čije ad hoc osnovane firme država naručuje testove, za koje se onda pokaže da su lažnjaci koji su neki studenti sklapali u nekom podrumu u varaždinskom skladištu, od šrota iz Turske, a što je dolazili na tržište, koji su dolazili na tržište kao certificirani testovi. Uzevši u obzir da su cvjećarnice dobivale unosne informatičke poslove oko pandemije, uzevši u obzir sudbinu, prisjetimo se aplikacije Andrija, koja je bila potpuni fijasko. Uzevši u obzir da otkrivamo kako se odgovornost za nerazumnu nabavu prevelike količine cjepiva želi prikriti, i tako se dio knjiži kao međunarodna razvojna pomoć Hrvatska, koju Hrvatska daje drugim zemljima, samo za 2021. na toj stavci gotovo 65 milijuna kuna doniranih cjepiva, veliku sumnju budi ključna odluka na početku, dakle, epidemije. Skrećemo zato još jednom pozornost na činjenicu da je vlada 17. ožujka 2020. donijela odluku u kojom se među ostalim opis roba i usluga koje se nabavljaju za borbu protiv virusa proglašava potpunom tajnosti. Potpuno tajna. Od tada pa sve do danas nabava medicinske opreme, roba i usluga za borbu protiv koronavirusa izuzeta je od primjene Zakona o javnoj nabavi. Naša kolegica Marija Selak Raspudić, dakle, i mi u klubu Mosta nekoliko puta smo zatražili da HDZ prestane sa skrivanjem podataka, informacija, no oni uvijek su odbijali svaki naš zahtjev i dalje, dakle, skrivaju koliko novca su potrošili, na što su potrošili, napominjemo još jednom, bez ikakve javne nabave. Zanimljivo je pritom kako je Hrvatska odlučila pristupiti postupku zajedničke javne nabave za nabavu respiratora koje je vodila Europska unija, odnosno Europska komisija, a istovremeno u svoj kući i dalje HDZ na HDZ-ov način. Ukradi gdje god možeš, napravi što god možeš, snađi se i, dakle, mimo javne nabave radi biznis, radi posao, kao vidjeli ste na početku, rekao sam, ovaj HDZ-ov Lamborghini Malac. Čovjek kupi automobil 2 milijuna 800 kuna. Da ni na razini Europske unije sve nije bilo jasno i čisto, svjedoči da se pod lupom i danas nalazi Ursula von der Leyen zbog svojih privatnih SMS poruka, pregovora o cjepivu kojim su nam iznjedrili dogovor od gotovo 5 milijardi cjepiva za 450 milijuna stanovnika Europske unije. Naša država naručila je 19 milijuna doza, iskorišteno je samo 5. Tko će odgovarati za sve bačene milijune? To je potpuno nerazumna nabava iz perspektive građana, poreznih obveznika, ali vrlo razumna iz perspektive nekoga tko je možda uzimao postotak u cijeloj toj nabavi. E, mi sve te stvari želimo istražiti do kraja. I još jedno, na početku, kada nije bilo popularno upozoriti na mnoge nelogičnosti, na ludilo koje je provodila HDZ-ova politika na čelu s Plenkovićem, na oduzimanje naših temeljnih građanskih sloboda, na perfidno ucjenjivanje ljudi da čine nešto protiv svoje volje, na ugrožavanje materijalnog statusa našim obiteljima, na uništenju zdravlja adolescenata i djece koji se držalo zatvoreno u lockdownu i nije im se dopustilo da idu na nastavu, na uništenim generacijama naših sportaša, Klub Mosta je od prvog dana nedvosmisleno jasno upozoravao na to ludilo koje se događalo pod pandemijskom interesnom skupinom i u našoj državi. I budući da smo bili na braniku slobode tada, na braniku smo slobode, odgovornosti, istine i danas. I zato tražimo istražno povjerenstvo da se osnuje i da sve ono što HDZ skriva kao zmija noge izađe van. I mi ćemo ovo istjerati do kraja. Vidimo da se oni sad ponašaju kao neki zec u šumi koji sretne medvjeda i onda se baci na leđe i pravi se mrtav. Tako se HDZ ponaša. Dakle, 3 godine su radili vrlo čudnovate stvari, nelogične, išli su džonom na hrvatske građane, a sad se prave, evo ga, sve je prošlo, ništa više nije bitno. Itekako je bitno i istjerat ćemo sve do kraja.